Velika 2 milijuna putnika, taj je broj u zračnoj luci Dubrovnik dočekan čak 19 dana ranije nego lani. Sretna putnica stigla je iz Kalifornije, a prilikom stjetanja dočekali su je brojni visoki uzvanici, što ju je jako dirnulo. Stigla sam u Hrvatsku zbog fitness aranžmana s jednom američkom tvrtkom. Jako sam uzbuđena zbog ovog putovanja, a tek tijekom presjedanja u Cirihu shvatila sam da sam bukirala let jedan dan prerano, tako da planirani boravak u Dubrovniku počinje tek sutra. Nisam ni znala gdje idem. Putem mobitela sam pokušavala rezervirati smještaj. Stvarno sam fascinirana gostoljubivošću ove nacije. Jako mi je drago što sam ovdje i hvala vam na dočeku. Uspješnu sezonu Zračne luke Dubrovnik na svojevrstan su način nagovijestili rekordi iz predsezone, a današnji rezultat dokaz je strelovitog uspona u broju putnika, što prati i modernizacija samog aerodroma. Ova rekonstrukcija Zračne luke i unapređenje koje radimo već zadnjih 6 godina je doprinijelo da se promet poveća. Dakle, naš promet je u ovih 7,5 mjeseci od početka godine povećan za 14%. I srpanj je bio rekordan, a kroz zračnu luku je prošlo 500.000 putnika, naglasio je Luetić, te istaknuo kako je samo 3. kolovoza bilo 24.000 putnika. Drago mi je i da zračna luka ima i bolje rezultate čak nego i ostali subjekti u našoj županiji. Dakle, mi smo uglavnom uvijek imali slične rezultate, povećanje prometa je bilo isto i u županiji, gradu kao u zračnoj luci, međutim ove godine zračna luka u tom smislu oskače. Vršitelj dužnosti direktora istaknuo je kako se nada da će se do kraja godine nastaviti nizati dobri rezultati, a nije krio ni ambiciju da se dosegne visoka brojka od 3 milijuna putnika. Sama brojka nije toliko važna, uvijek polažemo pozornost na kvalitetu usluge i nadamo se da ćemo ostvariti i dobre i financijske rezultate. Podsjetimo kako je Zračna luka Dubrovnik ove godine 1 milijun putnika premašila već u prvih 6 mjeseci. U lipnju ove godine u Dubrovnik je stigla najveća europska aviokompanija Ryanair, a nakon toga i American Airlines, koji je Dubrovnik povezao s Filadelfijom izravnim letom čak 3 puta tjedno, a od sljedeće godine i svakodnevno. Prije 3 godine milijunta putnica dočekana je 28. srpnja, što dovoljno govori o strelovitom usponu broja putnika koji stižu u Dubrovnik.